Dobar dan, dobrodošli Krigla opet s vama. Možda me ti ne znaš, al zna me tvoja mama. S 13 sam popušio prvu pljugu, a posle prve odmah i drugu, jer tad sam bio mlad. Dođe, sa 14 sam popio prvo pivo, a posle piva sam pio sve živo, jer tad sam bio mlad. Kad dobijem batine nisam kukao, bio sam tučan, ja sam tukao, jer tad sam bio mlad. Šta da pričam danas? Nešto mi je palo na pamet što me već dugo, ajmo reći, nije muči, ali ono, razmišljam o tome. To je vrijeme. Znači, pazi ti samo tu riječ. Vrijeme. Pazim i riječ ko riječ. Pazi ti taj fenomen, vrijeme, kako to ode. Kako vrijeme brzo prolazi. Znači, vrijeme nemoguće brzo prolazi. Vrijeme RS6, jarane, 605 konja. Ode. A mi ga, nažalost, ne možemo zaustaviti, a svi vjerojatno voli ili da ga možemo zaustaviti ili da ga možemo nekako vratiti. Ili putovati kroz vrijeme kao u Terminatoru, jarane, Schwarzenegger kad dođe, to bi ja volio, ali ne mogu. Možda mene zapravo u budućnosti, se meni neko vrati iz budućnosti, meni, osobno, lično, i meni nauči u ovom sad vremenu kako vrijeme putovati, kako to s... Šalim se. Htio sam nekako pričat s vama i podijeliti to svoje te neke misli, ne znam čemu u zadnje vrijeme malo više razmišljam, jer nekako što više starim, to me to vrijeme, ajmo reći, sve više muči. Nije da me muči sad da ja patim nešto, teško mi sve, ne to, ali ono nekako mi, šta znam, zapita se čovjek. Vidjet ćete vi koji ste, ajmo reći, malo mlađi od mene ili ne znam nija kak, zapravo to brzo prođe, ti se stari moj okreneš. Nemate. Mislim, ima me još. Hvala Bogu, tu sam. Brzo to nekak sve prođe. Ne znam, 5 godina ti proleti vak. Od 12. do 20. i nije to baš tak tu već, ajmo reći, on, mislim, od 12. sad sam bez veze rekao godinu. Ali ono, što si mlađi prije 20. nekak to vrijeme i sporije prolazi sve, zato što nemaš toliko briga. Ali poslije 20. jarane, vrijeme ode. Ode! Nema ga. Treba živit svaki trenutak. Pogotovo one prve stvari koje ti se događaju. Treba te trenutke prve, ajmo reći, udahnu duboko. Ostat u tom trenutku malo i pamti da to ostane u glavi. Prvi poljubac. Aj zamisli, ideš prvi put poljubit neku curu. Ti još odmah prstić ne mere. Položio si vozačku i dolaziš u policiju. Ne znam, zaboravio sam gdje se to diže. I dadnu ti vozačku i ti prvi put si dobio vozačku. Mislim, to se može više puta desiti, napiješ se fino i opet u policiju po svoju vozačku, staru. Ali to je opet drugi put, nije to prvi, znaš. Ili ne znam, sjedneš prvi put u auto i jebo te ideš ti voziti auto. Prvi put. Već to poslije, nakon trećeg, četvrtog puta, već to postane, ajmo reći, navika neka, i to nije više ko onaj prvi put, nemaš taj osjećaj adrenalina, tu sreću. Zato taj prvi put treba jebeno pamti. Kad sam ja prvi put na posao išao u Kauflandu još radio, pa sjećam se svakog semafora gdje mi se auto ugasio. Pa mi ovi iza jebali mater, ajde! Jes lijepi trenuci kad ti neko suje i jebe ti mater. Isto što želim reći, radi ono što voliš. Ako voliš nogomet, treniraj nogomet. Ako voliš košarku, treniraj košarku. Ako voliš tenis, treniraj tenis. Ako voliš muziku, radi muziku. Radi, ne znam, trance, dance. Cajke, opapalapapapa. Ako voliš repat, ko što sam ja nekad radio, radi to. To vrijeme u koje ulažeš radeći ono što voliš, to nije uzalud potrošeno vrijeme ni ništa. To je dragocijeno vrijeme zato što si u to vrijeme uložio ono što ti voliš. Sad će vama Aristotel reći. Naprimjer, sjeti se sam prvog seksa. Aj, sjeti se prvog seksa, jarane, ti umočiš, ono, tebi lijepo nekak, a? A drugi put, opet lijepo. A treći put, opet lijepo, stalno lijepo. Dobro, to je druga stvar. Pijanke sa prijateljima, pičke su tu, mislim, uprostite, cure su tu. A već kad si stariji, ne znam, poslije 20. opet tu je više briga.
dolazi ti briga kako naći posao, kak se stambeno osigurat, kak kupi dobar auto, onda imaš curu, na primjer, neš jebi ga kod roditelja s njom živiti, traš svoje nešto glad, pa i ženitba tu dolazi, pa ako si se još i dijete desi ili ako želiš dijete, sve su to veće brige nego ove do, ajmo reći, 20. Neko naravno ima i brige do 20. Sve to od čovjeka do čovjeka i od situacije do situacije u životu. Ali šta želim reći? Kad dođeš u neke te godine, onda ti brige jebu, jebu te, jebu te, jebu. Sve te jebu. Uglavnom, ali ima tu svašta i pozitivno. Život je jedan i život treba živit u svakim trenutku. I kad imaš 30, kad imaš 40, 60, treba ga živit kao da je, ajmo reći, zadnji dan. Možda i nisam puno toga rekao, zato što je isto ovo freestyle neki iz glave. Lajkajte i subscribeajte, podijelite, šerajte, isti kurac, podijeli i share. Sve napravte za mene, sve da brat lagodno živi. Uglavnom, subscribe, pratite me na Instagramu, Krigla bar kod, kao što rekao, i hvala vam ljudi još jednom. Big pozdrav! Ćaos!